što se pokazalo da kartija, otvaram raspravu o ovoj tačci dnevnog reda i Marko Sinanović, predsjednik kluba HDZ-a BiH. Izvolite. Gospodine predsjedavajući, gospodine načelniče, kolegice i kolege vijećnici, poštovani građani, Žepče, ja vas pozdravljam svoje osobne ime i ime kluba HDZ-a BiH, vijećnika općine Žepče. Klub vijećnika HDZ-a BiH je raspravljao prije same sjednice o ovoj točci i zauzeli smo stajalište da je općine prihvatljiva, znači ova ponuda novog idejnog rješenja izmještanja trase koridora 5C. Evo da se ne ponavljam, načelnik je dosta i obrazloženja iznio ovdje, koji smo mi potpuno suglasni. Znači, mi vijećnici HDZ-a ne prihvaćamo ovo ponuđeno novo rješenje zbog niza razloga, zato što smo usvojili taj prostorni plan, zato što je taj prostorni plan usklađen sa županijskim prostornim planom, da bi došlo do tih velikih određenih izmjena, a prije svega, znači, ta nova ponuđena trasa koridora prolazi, ponuđena kroz jako naša naseljena mjesta, znači od samog Prijeha, Orahovice, Radovlja, Tatar Budžaka, gdje bi u budućnosti, znači, podpirao razvoj tih određenih naših mjesnih zajednica, naših naselja, a i kroz, znači, naša polja gdje se zatvara mogućnost razvoja poljoprivrede u budućnosti općine Žepče, gdje se zatvara, znači, razvoj grada Žepča prema dole poljima, jer jedino se tu grad Žepče može širiti u budućnosti, zatvoren s ove strane ovim magistralnim putem, s druge strane rijeka Bosna. Tako da, znači, ova ponuđena trasa nije nama prihvatljiva i mi je nećemo podržati. Ja predlažem, znači, da nas općinskom vijeću i gospodinu HDZ-a BiH, znači, da ovu trasu, ponuđenu trasu, znači, ponuđenu ideju rješenja nove trase, znači, da odbiju danas na općinskom vijeću. Hvala lijepo. Asim Sinanović, predsjednik kluba SDA. Gospodine predsjedavajući, zamjenici, gospodine načelnici sa pomoćnicima, dame i gospodo vijećnici, predstavnici kantonalne, federalnog i državnog nivoa, gospodo građani općine Žepče, ja vas srdačno želim pozdraviti na ovoj vanrednoj sjednici i kazat ću par riječi sad za uvod vezano za izmjenu trase na području općine Žepče, dakle koridora 5C. Mi smo da se razmatrali ovu ponudu i ja kažem nismo, evo, od stručnih osoba vidjeli šta su razlozi donošenja ovakve izmjene i to u 5.12. očekujete sutra već za dan da se ta lokalne zajednice da. Po nama je, evo sad ne znam s čiji su dakle propusti, ali logičan slijed događaja je trebao biti sljedeći prvo prezentacija, pa da građane ubedi eventualno da promijeni stav ili ne promijeni stav, pa da se onda općinsko većinsko preguđu s saglasnost normalno lokalne zajednice izjasni o ponuđenoj varijanti. Dakle, put je ovdje, prvo je brz, drugo je, da kažem, ide obrnutim redoslijedom, uvijek bi trebalo da ide prvo rasprava, odnosno objašnjenje zbog čega se mijenja, šta su argumenti i tako dalje, da bi se normalno mogao da zauzme kvalitetan stav i normalno opet podlačim uključujući, a on je najvažniji stav lokalne zajednice. Šta se ovo izmjeno dobija, šta je dobija. Ja kao vijećnik sam obavezan, odnosno mi svi vijećnici smo obavezni da štitimo trasu koja je već ušla u plan, koja je tu ukoliko kažem ne postoji debeli razlozi koji bi, hajde kažem, u prosječnog građana uvjerili da je bolja izmjena nego postojeća trasa koja je već zamišljena.
Kažem, za početak kažem, ja ne odbijam ni jednu ni drugu varijantu, ali bih želio da svoj stav koji je evo sad iznesen da ćemo mi kao općinsko vijeće braniti i ono što je već i kantonalna skupština donijela, dakle postojeći plan, da ipak saslušamo šta su to razlozi da 5 i 12 dolazi do potpuno izmjene nove trace, ne da se je ona varijanta 2 koja je bila ponuđena, a to je desna strana rijeke Bosne, u odnosu na ovu ligu koja je usvojena, nego potpuno nova varijanta, dakle to je tunel koji prolazi, evo, vidjeli smo kod prolazi i gdje se uključuje do ovog polja i tako dalje. Je li njih neko pozvao i oni imaju neke nebene razloge koji stoji za toga zbilja ja kao vijećnik, odnosno mi ispred kluba nismo imali i ovo je prva karta koju mi vidimo. Mi smo i jučer imali klub Stranke demokratske akcije i da vam kažem raspravljali na neviđenju. Nismo mogli čak ni sad da zauzmemo jer ne znamo uopće čemu se radi. Ovdje već sad vidimo otprilike trasu kuda bi išlo. I onda opet nedostaje da onaj ko predlaže dakle ovu trasu da pojasni tehničku, odnosno da li je, šta su stvari razlozi, da li je to što ovdje opominjemo izbjegavanje plodnih zemljišta, da li je to linija trasa, da li je to uopće bolje za razvoj djece i tako dalje, da dakle ponudi ono što je, evo da kažemo, iznudilo ovo treće vanredno rješenje, a to je ovaj tunel koji prolazi kroz ova pomenuta područja. Normalno, još jedan put, dakle, povladim kao vijećnici, mi ćemo biti i moramo biti odgovorni da ono što smo donijeli branimo, ukoliko je lokalna zajednica normalno podržava, a evo kad čujemo i ovu prezentaciju koja će se desiti u 11 sati, ja ne sumnjam da ćemo mi u interesu općine i građana, dakle općine Žepče donijeti odluku koja je na dobrobit, ne kažem svi, ali većine građana općine Žepče. Toliko evo za početak, toliko bude još kakvih diskusija, dakle, nije sporno, po meni jeste malo, da kažem, neobično ići obrnutim redoslijedom, kad se zna sve kako ide, ali zbilja bi trebalo biti debelo objašnjenje zbog čega se ovako brzo radi, zbog čega se za dan traži odluka, dakle danas vijeća, sutra već stav da ima odlog koji će se dakle poslati, da vidimo šta je to što je to dovelo i baš tih ljudi koji su dakle radili ovaj prostorni plan da nisu ranije nudili te varijante i tako dalje. Dakle, vjerovatno imaju nekakvi razlozi zbog čega je ovo ovako, evo mi ćemo ih čuti, a kažem, ne sumnjam da ćemo mi donijeti ispravnu odluku koju smo evo već imali i ukoliko evo čujemo i ove druge vidjet ćemo varijante na raspravi. Međutim, evo kao vijećnik i predsjednik dakle kluba vijećnika Stranke demokratske akcije, kažem, naći ćemo rješenja ako ništa mi imamo postojeći plan i tako dalje, ukoliko građani evo vidjet ćemo rasprave budu dakle protiv, logično je da ćemo takvu odluku podržati. Anđelić, samostalni vijećnik općinskog vijeća Žepče. Vrlo mi je drago što mogu da vidim zainteresovanost građana za ova, kako reći, životna pitanja koja se odnose na sve građane općine Žepče i za one buduće koji će doći. Pozdravljam kolegice i kolege načelnika i vijećnike, predsjedavajući. Ja bih htio da kažem da bi upoznam prisutne goste na ovom vijeću, da smo kao općinsko vijeće mi imali priliku raspravljati o prvim predloženim varijantama na kojima su prisustvovali projektanti. Kratko samo da kažem da su mi argumentima koje smo predočili sada uspjeli za varijantu koja se sad nudi odbijemo i da u javnoj raspravi uvede se ova trasa koju, eto kako vidite, lako napuštaju i prelaze na ovu stranu. Međutim, ja znam dosta elemenata preko izgradnje svih puteva, osnovni element su troškovi i mislim da je projektant ovoga novog puta zanemario sve ostale ljudske, biološke i ostale elemente, nego se isključivo sve onako da napravi što je jeftinije za proleti kroz Žepček i da ide na svoj širno, to je manji troškovi. Nama je poznato, bar evo nas ovdje svi,
potpuno topografska i sva situacija na ovom dijelu. Tako da nam je jasno da Padinski putem, dakle ne u tunelu, Padinski putem dolazi skroz do ovih ovdje kuća gdje je prikrenuta lovačka. Dakle, do te visine. Samo se pri Vrhovnu Liga probira ispod Strastuše i opet ulazi na vijadute sa velikim iskopima. Pošto znam geološki status tog područja, znam kakav je to voda, znam kakve su mogućnosti da se sve to naruši. Prvo bi ostali bez vodovoda Jakovac i bez svih onih vode od već tradicionalnih tokova voda, čime bi poremetili tok voda i doveli bi do opasnosti klizišta, to garantujem i vjerujem ako ne daj Bože ovo se usvoji da će nekad neku budućnost spomenuti to. Dalje ovdje ulazak na sjevernu ekspoziciju autoputa. Znači da će taj dio autoputa uvijek, kao i naše komšije, imati do podne jutro, kad ovdje sunce sjaje, kad je sve suho, mrazevi, ledovi i sve ostalo, što je znači jedan od tehničkih puteva autoputa, bezbjednost saobraćaja je ugrožena, jer sigurno će led, snijeg i sve ostalo na tom dijelu puta koji do podne ne vidi sunca, biti jedna opasnost za one koji vodi. Izlazak iz tunela na samim gradom, samo koja bi to bila ruka, koje bi tu decibeli pucali po ušima svih, koje bi se tu događale i ostale zagađivanja, jer mi znamo da smo potpuno na Silatskom Moravu su svi ti ispušni gazovi ostali u Žepačkom polju sa magom koja dolazi u toku grada, tako da mi faktički morali nositi gas maske da bi ostali i preživjeli. Ako može doktorica Brigita da samo stavimo glavnu trasu na kojoj se vide uporedni elementi puta, to je dužina, tuneli i vijadukt. Primijenit ćemo i da se primijeniti iz ovoga samo ovdje dijela da je neznatna ušteda značenje i tunela i vijadukata na ovom dijelu puta koji se sad predlaže. Međutim, ja slobodno mogu reći da je osnovna vodilja za ovo novaj prijedlog priključenje koridora Ipsilona za Tuzlu i da se traži najkraći put na štetu Žepča i svih građana Žepča i naše okoline, da li se ta tuzlanski put koji je sad prioritet u svim planovima bar, možda i političkim i ostalim, da se zadovolji taj fantom i da se onda to Žepče žrtvuje i da se nama zapečati sudbina dovođenjem tog puta. Mi znamo da ima i drugi varijanti, ako žele Zadovića mogu starom trasom puta koji je bio predviđen preko Dubravice na Luku na Brankoviće, tako i ta varijanta ima. Ovdje je nam samo rečeno da to treba da bude ovako, da smo mi nešto dobili, dobivajući od polja jednu samo betonsku ploču koja bi se ogledala u okretaljkama i priključcima i parkinzima i ostalim. A sjetimo se svih onih koji su gradili pruge i puteve, da im je osnovni bio cilj zaštite poljoprivrednog zemljišta, pa su ništa, mnogi vide trasu stare autopske pruge koja je bježala od svakog kvadrata plodnog zemljišta i provlačila se da zaštiti ono čega ljudi ovdje žive, a to je da zaštiti polja i ostane. Posebno mi smeta što je to ja bih rekao pometnuto na jedno tako neprimjeren način. Posebno sam s pažnjom pratio kada se to došlo u Skupštinu DDO kantona i ja ovdje želim da istaknem stvarno opreznost, pažnju naših poslanika u DDO kantonu koji su i alarmirali za ovo stanje i zaključak Skupštine kantonalne koje je ovdje pročitana je upravo onako kako i treba da zastupa građani tijelo kantona i poslanici naši u kantonalnoj skupštini, da ih damo podršku da je u narednom periodu ovako štite interes općine Žepče svih građana. Želio bih da vidim kako je to bilo moguće, to je poslanik naš i u parlamentu federacije, kako su uspjeli nepripremljeno, bar ja kažem oni koji štite interes DDO kantona, jer znam da ima gore oko 12 poslanika koji bi trebali da poštivaju stavove kantonalne skupštine, pa da ne govorimo oko premijera i svi ostali, koji bi trebali svojim argumentima što spriječe to što se donijelo na parlamentu federacije, a nadam se
i kad naši ovi stavovi žetački budu, mislim da je jasno da se a priori odbijamo ovu novu ponuđenu trasu, da na Domu naroda i naši poslanici i svi ostali koji su žele dobro u ovom gradu, svi sredstvima spriječe donošenje ove izmjene idejnog projekta. Ja vas još jednom pozdravljam i obećavam da ćemo i na narednom sjednici sa ovim predstavnicima zastupati ove stavove koje smo danas imali. Zahvaljujem.